Dragi naši, dobrodošli u još jedan lijepi katolički video i molit ću sve da budete mirni, da mirno pogledate ovaj video. Sada vas prepuštam svojoj uvaženoj supruzi. Kao što ste čuli na početku, evo ja danas govorim o svetom Marku Križevčaninu jer je 7. rujna, tako da ću ukratko nešto o njemu pročitati. Sveti Marko Križevčanin, rođen je u Križevcima 1589. U Košicama je umro mučeničkom smrću umro 7. rujna 1619. godine. Treći je kanonizirani hrvatski svetac Rimokatoličke crkve svećenik, košički mučenik, profesor teologije, kanonik i misionar. Punim imenom zvao se Marko Stjepan Krizin. Rodio se u Križevcima u biskupiji Zagrebačkoj. Studirao je najprije u Isusovačkom kolegiju u Gracu, gdje je stupio i u Marijinu kongregaciju kao kandidat Zagrebačke biskupije. Bio je primljen u glasoviti rimski kolegij Germanicum et Hungaricum. Svojim je rukom tamo zapisao da je Hrvat, kako se to do danas sačuvalo u arhivu zavoda. Kao student odlikovao se bistrinom uma i krepošću. U Rimu se nalazio od 1611. do 1615. godine. Postavši svećenik, vratio se u svoju zavičajnu biskupiju u kojoj je djelovao kratko vrijeme. Kardinal Petar Pazmani pozvao ga je u Ugarsku. Učinio ga ravnateljem sjemeništva u Trnavi i ostrogonskim kanonikom. Kasnije mu je povjerio i upravu benediktinske opatije Szeplak. Kod Košica, koja je tada bila vlasništvo ostrogonskog kaptola. Košice su u to doba bile utvrda ugarskog kalvinizma. Da bi ojačao položaj malobrojnih katolika, gradski je upravitelj, namjesnik kralja Matije II. Andrija Doci, pozvao u Košice dva Isusovca, Stjepana Pongraca i Melkiora Grodizeckoga. Njihov je plodonosni rad ojačao svijet katolika, ali je izazvao bijes Kalvina. Tako su Kalvini potakli narod na bunu, optuživši lažno katolike, da su 13. srpnja 1619. izazvali požar u gradu. Tada se u Košicama s Isusovcima nalazio i sveti Marko. U tim teškim trenucima htjeli su zajedno pomoći katolicima u gradu, no kad je zapovjednik kalvinske vojske Juraj Rakoci 3. rujna 1619. sa svojim hajducima ušao u Košice, odmah su zatvorili trojicu katoličkih svećenika. Kroz tri dana nisu im dali jesti ni piti. Zapovjednik je vojske obećao Marku Krizinu pokloniti crkveno imanje samo ako se odrekne katolicizma i postane Kalvin. Marko je to najenergičnije odbio. Okrutno su ih mučili i pogubili. Kad su mjesni Kalvini čuli kako su okrutno mučili tu trojicu katoličkih svećenika, zbunjeni su priznali da nisu zaslužili takav barbarski postupak. Vijest je o mučeništu kao munja prohujala Ugarskom. Knez Bethlen nije ipak dopustio, iako su mu bile upravljene mnoge molbe da mučenici budu dostojno i s počastima pokopani. Dopustit će to 6 mjeseci kasnije na molbu Palatinove žene Kataline Palfi. Relikvije košičkih mučenika nalaze se u Uršulinskoj crkvi u Trnavi. Kanonizacija trojice košičkih mučenika dogodila se 2. srpnja 1995. u Košicama u Slovačkoj. Spomendan svetog Marka Križevčanina i 7. rujna, koji se posebno svećeno obilježava u Križevcima. Posvećena mu je kapela svetog Marka Križevčanina
na urodnome gradu. Po njemu se zove i rimokatolička župa u Križevcima te župna crkva Svetog Marka Križevčanina u Zagrebu. Zaštitnik je Bjelovarsko-križevačke biskupije. Također jedna policijska kapelanija vojnog ordinarijata Republike Hrvatske PU Koprivničko-križevačke županije nosi ime Sveti Marko Križevčanin, čiji se dan kapelanije obilježava svake godine 6. rujna. Evo, dragi naši, to bi ukratko o Svetom Marku Križevčaninu bilo to. Nadamo se da vam je ovaj video bio poučan i mi se vidimo u idućem takvom videu. Tako je. A do tada... Share, like i preporuka drugome. Drugima zapravo. Drugim, tako je. A mi se vidimo. Mi se vidimo. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Sintića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... On tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mali. Nismo za... Da, čekaj, 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. Bože, 9.7. I od danas mali s nama je... Pozdrav. Pozdrav.